hrana mudraca, trava mudraca, obična zelena salata, raskošna, bujne frizure, stotine vrsta, hrana mudraca nalazi se na mome stolu od kad pamti za sebe svaki dan. Meni su se čak i smijali zbog toga otkuda ta tolika ljubav prema travi mudrosti. Hajmo vidjeti što je u stvari mudrost. Kažu Wikipedije da je to pojam koji označava duboko znanje, uvid, dobro rasuđivanje, a ljudi koji teže mudrosti nazivaju se filozofima po grčkome filija ljubav, a sofija mudrost. To bi moglo značiti da ja puno filozofiram, jer jedem puno salate, obožavam je. To moji ukućani znaju i vidjet će se na kraju videa da je moja zdjela duplo veća, trostruko veća od zdjelice ostalih za trpezom. Onaj ko se okreće mudrosti nalazi vremena za duhovno usavršavanje, ne dopuštajući da ga progutaju zahtjevi praktičnog života. Otkuda potječe ova prekrasna, zelena, sočna, hrskava biljka? Ne zna se točno, pretpostavlja se da je negdje samonikla u području Sibira, pojavila se da nas veseli, da nas liječi, jer je dobra ne samo kao namirnica puna kvalitetnih nutrijenata, nego kao lijek. Na primjer, u drevnoj Perziji smatralo se da osigurava dobar san. Još Hipokrat, grčki liječnik, otac medicine, pripisivao je snažna ljekovita svojstva. To što je zovu trava mudraca svjedoči o njenoj vrijednosti i o njenoj snazi. Mogli bi nabrajati beskrajno dugo kvalitete koje sadrže njeni listovi: vitamin A, C, E, B1, B2, B3, B6, minerali, fosfor, kalcij, magnezij, željezo, bakar, a također vitamina C ima dvostruko više u zelenim tvrdim listovima koje nekad znamo i bacati, ja ne, ništa. Ona je osjetljiva namirnica, najkorisnije je svježe ubrana i svježe pripremljena. Još ako unutra se ubaci malo rikule, savršenstvo jedno. Ona je izvrsni naš pomoćnik za detoksikaciju. Ona uspostavlja alkalnu ravnotežu. Također ima krcata je vitaminom B11, a vitamin B11 spriječava razvoj anemija, štiti od osteoporoze i neophodan je za razvoj novih krvnih stanica. Zelena salata sadrži i laktium, supstancu koja ima umirujuća svojstva. Zbog toga povećana konzumacija zelene salate obično je preporučljiva u situacijama nervoze, napetosti, razdražljivosti, a kalorijski je vrlo siromašna, vrlo, tako da je savršena namirnica kod mršavljenja. Ja o svemu tome nisam razmišljala, a evo na ovoj sličici se vidi srce u sredini zelene salate. To je ona ljubav koju nam je stvoritelj pružio kada je u gredicama omogućio da sadimo neka samoniklu, a sada pitomu, milu, ili putericu, ili kristalku, ili rimsku, ili endiviju, ili radić, matovilac, ili rikulu. Divnu, divnu zelenu salatu. Može se koristiti i kao maska za kozmetiku, ali ja ću je ipak, evo tu je moja zdjela ova večer, ja ću je ipak koristiti i preporučiti. Uživajte u ovoj hrani mudraca, pa ćete biti veseli, zdravi i nasmijani, i digot i filozofirati. Bog!